Kako je dobro vidjeti vas opet, nekako u skladu sa ambijentom koji je oko nas, dragi prijatelji. Poštovani pratitelji Sporta Nedeljom, jedna sjajna najava za još jedno izdanje emisije Sporta Nedeljom. I to 687. u 16. sezoni. Govorit ćemo naravno o nikad zanimljivoj završnici Hrvatske nogometne lige. Naši gosti iz Osijeka će doći vidjeti s njihove strane kakve su ambicije do kraja prvenstva. Imamo ekskluzivno iz gradanskog nogometnog kluba Luku Ivanušeca koji će i tekako imati što kazati kada je modri stroj u pitanju do kraja natjecanja. Biće pakleno, pratimo naravno i Hajduka i Rijeku, ali isto tako ne zaboravljamo i ostali hrvatski sport. Prije svega kreće završnica odbojke muške između dviju mladosti kašlanske i Zagrebačke. Govorit ćemo o parasportu, govorit ćemo o našem jedinom predstavniku rukometnome u Europi, rukometni klub Nekse i naravno nemojmo zaboraviti i našu košarku. Malo ćemo pričati o košarkašu klubu Zadar. Nedilja standardan termin. 13 sati i 30 minuta. Budite s nama i stvarno ćete uživati u najhrvatskih 90 sportskih minuta.